Dobar dan, poštovani gledatelji, ja sam Ivan Katavić, u Dnevniku 1 gledajte. Konstituirajuća sjednica Upravnog odbora Uprave za neizravno oporezivanje Bosne i Hercegovine. Ministar Mešić traži od policijskih agencija i tužiteljstva BiH žurno otkrivanje autora transparenata ispred suda i tužiteljstva Bosne i Hercegovine. Rusija pokrenula novi zračni napad na jednu od glavnih ukrajinskih luka za izvoz žitarica. Film Ekskurzija redateljice Une Gunjak, bosansko-hercegovački kandidat za nagradu Oskar. Konstituirajuća sjednica Upravnog odbora Uprave za neizravno oporezivanje Bosne i Hercegovine u novom sazivu održava se u 12 sati u sjedištu Uprave za neizravno oporezivanje u Banja Luci. Na dnevnom redu konstitutivne sjednice predviđeno je donošenje odluke o izboru predsjedatelja Upravnog odbora. Nakon konstitutivne sjednice bit će održana druga redovita sjednica, na kojoj će između ostalog na dnevnom redu biti prijedlog odluke o utvrđivanju privremenih koeficijenata za raspodjelu prihoda s jedinstvenog računa za razdoblje od srpnja do rujna 2023. godine. Prema podacima koje je objavio Europski zavod za statistiku Eurostat, bruto domaći proizvod Bosne i Hercegovine po stanovniku u prošloj godini bio je čak 65% ispod prosjeka Europske unije. Ništa bolje nije ni kada je riječ o stvarnoj individualnoj potrošnji naših građana, koja je također daleko od Europske. Precizno 58% je ispod prosjeka Europske unije. Zaostajemo i za regijom. Gore pokazuju podaci Eurostata samo u Albaniji. Ipak nismo u svemu na začelju. Kada je riječ o korupciji, držimo ubjedljivo prvo mjesto. Kada je u pitanju BDP po glavi stanovnika bez konkurencije, Luksemburg, koji ima 2,5 puta jači bilans od prosjeka Europske unije. Iznad prosjeka je i Irska, a slijede je Danska, Holandija, Austrija, Švedska i Belgija. Za prosjekom unije kaskaju i zemlje regije, ali osim Albanije, znatno manje od nas. Najbolja u regiji je Slovenija, čiji BDP je svega 10% ispod prosjeka Evropske unije. BDP Hrvatske je 30, Crne Gore 50, Srbije 56 i Sjeverne Makedonije 58% ispod evropskog prosjeka. Građani se uglavnom slažu sa evropskom statistikom, smatraju da su brojke možda još poraznije po nas, ali i da ima i onih čiji je standard znatno iznad evropskog prosjeka. Kako ko? Znate, neko živi dobro, neko živi slabije. Ima i bogem kod mene u Gračanom slabo, nemaju penzije, dobre pa pate se. A ima koji imaju. Imamo da je svaki dan sve veća propast. I tu nema nikakve statistike, ni teorije koja može objasniti ovu propast. U Udruženju za zaštitu potrošača DON smatraju da se kod nas živi i lošije nego što kažu podaci Eurostata, jer je prosječna plata manja nego što iskazuje naša statistika, a pritom mnoge stvari, pa čak i brojne životne namirnice u Bosni i Hercegovini su skuplje nego u Europi. Ako posmatramo samo našu tu potrošačku korpu koja je već prešla cifru 2.500 maraka, naša, kažu, prosječna plata je negdje oko 1.000 maraka. Kakav je to pokazatelj? Šta mi sa tom 1.000 možemo da platimo iz evo potrošačke korpe koja ima tu cifru? Mislim da je to pokazatelj koji sve jasno govori kako je ono stanje pravo i realno u našoj zemlji. Bez stranih investicija malo koja zemlja može ići naprijed, a u državu poput naše sa najvećim indeksom percepcije korupcije u Europi, osim ratom zahvaćenih Rusije i Ukrajine, teško da će doći ozbiljan investitor. Ovakav ambijent privlači uglavnom sumnjive biznismene. U Transparency Internationalu nemaju dileme ko je najodgovorniji za ovakvo stanje. Glavni krivac za ovakvo stanje jeste pravosuđe, koje bi trebalo da bude ona posljednja brana, odnosno ona bi trebala da, dakle, pravosuđe bi trebalo da se uhvati u koštac sa ovom pojavom, a nažalost vidimo da je postalo sam izvor problema, odnosno da se naše vlasti, a samo i pravosuđe, ne može izboriti sa korupcijom u svojim redovima. Uprkos lošim ekonomskim pokazateljima, BH ekonomija godinama opstaje zahvaljujući doznakama iz inostranstva. O jačanju realnog sektora, koji jedino stvara novu vrijednost i diže ekonomiju, niko i ne razmišlja. Razvoj ekonomije i privrede bilo koje zemlje traži strategiju,
strategiju koja je bazirana na resursima, na sirovinama, na prednostima u odnosu na komšije, u odnosu na druge zemlje, a o tome se kod nas više ne vodi računa. Bez fokusa na ekonomski rast, razvoj, nema budućnosti Bosna i Hercegovina da bude iole bolja. A u međuvremenu cijene svega nastavljaju svakodnevno da se povećavaju uz prešutnu saglasnost BiH vlasti, koje su se opredijelile za taktiku veće cijene, veći prihodi za državu. Drugi plan političara za rast domaće ekonomije, koji se također uspješno provodi, jeste da se brojnoj dijaspori po Evropi i svijetu pridruži priličan broj naših građana i da svi oni zajedno šalju novac onima koji su ostali da žive u Bosni i Hercegovini. Ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Nenad Nešić zatražio je od nadležnih policijskih agencija i tužiteljstva Bosne i Hercegovine da žurno otkriju tko su autori i tko je postavio prijeteće transparente na ogradi preko puta suda i tužiteljstva Bosne i Hercegovine. U priopćenju je naveo kako je riječ o kaznenom dijelu izazivanja nacionalne, rasne i vjerske mržnje, razdora i netrpeljivosti, te obzirom da postoje nadzorne kamere i osiguranje, zatražio je da istražni organi utvrde je li bilo propusta u radu osiguranja. Ovo je vrlo ozbiljan test za tužiteljstvo Bosne i Hercegovine da pokaže kako nema nedodirljivih i kako neće tolerirati prijetnje ratom i progonom, niti raspirivanje nacionalne mržnje, poručio je Nešić. U večernjim satima u nedjelju napadnut je meštanin sela Gornja Kamenica kod Zvornika Senad Sejfić. Prema navodima medija, napad je izvršilo nekoliko osoba u vidno alkoholiziranom stanju. Prema neslužbenim informacijama, on je sjedio u automobilu vezan sigurnosnim pojasom, gdje su ga tako vezanog počeli nasumice udarati, a najviše u predjelu glave. Policijski djelatnici, postupajući po prijavi u mjestu Gornja Kamenica u Zvorniku, uhitili su dvije osobe, B.J. i B.O. iz Zvornika, na osnovu člana 204 Zakona o kaznenom postupku Republike Srpske. Priopćeno je iz Policijske uprave Zvornik. Okružni sud u Banja Luci nastavio je danas suđenje Branislavu Zeljkoviću, bivšem vršitelju dužnosti ravnatelja Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske i još četvorici optuženi. Zeljkovića i ostale optužene terete za zlouporabe u postupcima javnih nabava za vrijeme epidemije koronavirusa, kojim je Republika Srpska oštećena za najmanje 1,3 milijuna maraka. Suđenje je do sada više puta odgađano zbog zdravstvenog stanja optuženog Slavka Bojića. Osim Zeljkovića i Bojića, optuženi su ravnatelj tvrtke Promeding iz Laktaša, Dragan Dubravac, te vlasnik turističke agencije Travel for Fun Saša Marković, kao i Sani Crlić, bivši ravnatelj banjalučke tvrtke Sinex Laboratorija. Je tijekom noći pokrenula novi zračni napad na Izmajl, jednu od glavnih ukrajinskih luka za izvoz žitarica, i to samo nekoliko sati uoči današnjeg razgovora ruskog predsjednika Vladimira Putina i njegovog turskog kolege Recepa Tayyipa Erdoana. Putin i Erdoan trebaju se sastati u ruskom crnomorskom odmaralištu Sočiju, dok Ankara i Ujedinjeni narodi nastoje oživjeti sporazum o izvozu ukrajinskog žita, koji je pomagao ublažiti globalnu prehrambenu krizu. Ankara je razgovore nazvala ključnim za postizanje dogovora. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski smijenio je ministra odbrane Oleksija Reznikova. Reznikov je pomogao osigurati milijarde dolara zapadne vojne pomoći Ukrajini, no njegovo ministarstvo pratile su optužbe o korupciji. Rustem Umerov, koji bi trebao postati novi ukrajinski ministar odbrane, vodeći je član zajednice Krimskih Tatara, koji je predstavljao svoju zemlju u osjetljivim pregovorima s Rusijom. Oleksij Reznikov je prošao kroz više od 550 dana punog rata. Smatram da su ministarstvu potrebni novi pristupi i drugi formati interakcije kako sa vojskom, tako i sa društvom u cjelini. Sada bi ministarstvo trebalo da vodi Rustem Umerov. Vrhovna komanda Ukrajine dobro poznaje ovu osobu, a gospodinu Umerovu nije potrebno nikakvo dodatno predstavljanje. Očekujem da će parlament podržati ovog kandidata.
Ukrajinci tvrde da su probili prvu liniju ruske odbrane u regiji Zaporižje i očistili veliko minsko polje koje im je onemogućavalo prodor prema jugu. Ruske snage pokušavaju pokrenuti napad u pravcu Kupjanska kako bi oslabili sposobnost ukrajinskih odbrambenih snaga u našem kontraofanzivnom frontu. Nadaju se da ćemo skrenuti snage sa juga i reagovati shodno tome. Međutim, paralelno, kao što znate, mi uspješno nastavljamo naše kretanje oko Bahmuta na istoku, a u toku je operacija opkoljavanja Bahmuta. Ukrajina namjerava povećati proizvodnju bespilotnih letjelica već ove jeseni, rekao je ukrajinski ministar odbrane u vrijeme kada njegova zemlja izvodi sve više napada bespilotnim letjelicama na rusku teritoriju. Ukrajinski napadi bespilotnim letjelicama na rusku teritoriju postali su učestaliji u proteklim sedmicama, a desetinama bespilotnih letjelica koje određenim danima istovremeno napadaju Rusiju čak do zapadnog ruskog grada Pskova, koji je 600 km udaljen od Ukrajine. Papa Franjo završio je povijesno putovanje u Mongoliju, čija je svrha bila posjet maloj katoličkoj zajednici, ali koje je poprimilo međunarodne konotacije zbog njegovih poruka Kini o slobodi vjere. Mongolija je bila dio Kine do 1921. godine, a papino putovanje bilo je obilježeno aluzijama ili apelima na susjednu supersilu i njenu komunističku vlast, s kojom Vatikan ima probleme u odnosima. Na kraju nedjeljne emisije uputio je pozdrave Kini, nazivajući njezine građane plemenitim narodom i tražeći od katolika u Kini da budu dobri kršćani i dobri građani. U školske klupe u petak su sjeli učenici u školama u Republici Srpskoj te u 4 kantona na području Federacije Bosne i Hercegovine. Danas počinje školska godina u 6 kantona u Federaciji, a jedan od njih je i Hercegovačko-neretvanski. Više informacija o prvom školskom danu u ovom kantonu donosi naša Sabina Buzaljko. Pa kao što je bila praksa svih proteklih godina, nova školska godina u Hercegovačko-neretvanskom kantonu počela je dakle prvog ponedjeljka u mjesecu septembru. U klupu je jutros tako sjelo 16.304 učenika u osnovne škole i 6.781 učenik u srednje škole. Možemo evo tako reći neka centralna manifestacija, odnosno svečanost povodom početka nove školske godine u Mostaru održane ovdje u 6. osnovnoj školi. Prisustvovao joj je i ministar obrazovanja Rašid Hadžović, koji je istakao da je ovo ministarstvo i ove godine nastavilo sa praksom, odnosno projektom dobijanja besplatnih udžbenika za sve učenike osnovnih škola. Kad oni nama dostave novac, kad riješe svoje probleme, onda ćemo se mi upustiti da riješimo nabavku udžbenika za naše učenike od 1. do 5. razreda i naravno to će biti udžbenici za narednu školsku godinu. Svake godine se mora napraviti neka određena dopuna, jer od generacije do generacije, na primjer u nekom 7. razredu je bilo manje učenika nego što je ove godine, tako da neko ne bi izgubio mogućnost nasljeđivanja, moramo dopuniti. Mi nekako držimo neki balans. Mi smo zaista zadovoljni što se tiče upisa naših prvačića ove godine, kao i prethodne neke 2-3 godine. Učim, igram, lopte. Govorio je ministar Hadžović i o smanjenju broja upisane djece na nivou cijelog kantona. Ukupno je smanjen broj učenika za 210, ali može se reći da ohrabruje podatak da je u srednje škole ove godine upisano čak 69 učenika više. Ono što je svakako dobra stvar, dobra praksa, to je naglasio ministar Hadžović, da se čeka odgovor od pedagoškog zavoda kako bi se evo u toku ove školske godine raspisali konkursi, odnosno kako bi svaka škola u Hercegovačko-neretvanskom kantonu uskoro trebala dobiti, odnosno imati uposlenog i po jednog psihologa. Za ovo javljanje iz Mostara toliko. Izvještavala Sabina Buzaljko. U tijeku je sastanak predstavnika boračkih udruga sa ministrom za boračka pitanja u vladi Federacije Bosne i Hercegovine. Na sastanku će, kako su nam rekli, iz udruge iznijeti 4 zahtjeva i razgovarati o problemima ove populacije stanovništva. Prisutni su borci iz Srebrenika, Gradačica, Brčkog distrikta, Bugojna, Zvornika, Tešnja i Teslića,
koji, kako su kazali, zastupaju 95% boračke populacije i istinski se bore za boračka prava. Svi borci uvedu u borački zakon bez obzira na njihova mjesta što je financijska primanja porodice, znači da svi imaju egzistencijalni dodatak, da se ukine rok, da sada je samo preko 12 mjeseci borci mogu primati borački dodatak, da to bude, znači da li je bio mjesec dana, dva mjeseca, nebitno, da se egzistencijalni dodatak poveća na 10 km za jedan mjesec rata i da se egzistencijalni dodatak preimeni u borački dodatak. Ministar prometa u vladi kantona Sarajevo, Adnan Šteta, objavio je na Facebooku kako od sinoć tramvaji prometuju od Iliđe do Baščaršije. Time je završena rekonstrukcija tramvajske pruge u Sarajevu koja je počela 2021. godine. Rekonstrukcija je ukupno koštala više od 40 milijuna konvertibilnih maraka, a novac je osiguran kreditom Evropske banke za obnovu i razvoj. U Tuzlanskom kantonu od siječnja do lipnja ove godine u odnosu na prvo polugodište prošle godine zabilježeno je povećanje broja turista za 12,6%, dok je broj noćenja povećan za 17%. Turistički djelatnici vjeruju kako će ova godina biti bolja od referentne 2019. Turistički djelatnici upozoravaju kako se mora uraditi više na turističkoj infrastrukturi i podizanju kvalitete usluga ako se hoće adekvatno odgovoriti tom povećanju broja turista. Kompleks Panonskih jezera u Tuzli je glavni magnet za dolazak turista iz ostalih krajeva naše zemlje, regije, ali i velikog broja zemalja svijeta. Koliko je Panonika bitna za razvoj turizma u ovom gradu, najbolje govori podatak da je od 2003. godine, kada je otvoreno prvo jezero, do danas broj smještajnih turističkih objekata u Tuzli povećan za 10 puta. Ova sezona sasvim je izvjesno nadmašit će po broju turista referentnu 2019. godinu. Doživjeli smo jednu ekspanziju u tom smislu na području grada Tuzle. Sve više nam se gradi smještajnih objekata i to pokazuje dobre rezultate. Veliku popunjenost, veći broj dolazaka, a no međutim u ovim drugim selektivnim oblicima turizma kojima se treba između ostalog strateški opredijeliti na našem kantonu, mislim da zaostajemo. Ako se u narednim godinama više ne uradi na one pređenju turističke infrastrukture i ne podigne kvaliteta turističkih usluga, upozoravaju turistički radnici, neće se moći adekvatno odgovoriti tom rastu broja turista. Kantonalna vlada je nedavno sa 300.000 maraka pomogla 9 turističkih firmi da unaprijede svoju infrastrukturu. Za proširenje kapaciteta u Gračaničkom hotelu Etna, kantonalna vlada je izdvojila 30.000 maraka. Naše ulaganje je oko 200.000, tako da ćemo ga uložiti u proširenje kapaciteta hotela, što je spa, dodatna konferencijska sala, elektronska biblioteka. I ja stvarno želim da se zahvalim i vladi i ministarstvu. Nama jako znači, pošto u Gračanici inače nemamo taj sadržaj. Da svake godine imamo povećanje turističke djelatnosti u Tuzlanskom kantonu, to očekujemo i naredne godine. Novac je dakle utrošen na turističku infrastrukturu, na izgradnju turističkih potencijala na Tuzlanskom kantonu, dakle novih sadržaja i proširivanje postojeće. Turistički radnici ističu da Tuzlanski kanton ima veliki potencijal za razvoj turizma, prije svega u segmentima seoskog turizma, planinarskog, biciklističkog i avanturističkog turizma. Ono što nedostaje uz razvijenu turističku infrastrukturu je veće ulaganje u marketing i obrazovanje turističkih radnika. Srbija je uspjela zaustaviti širenje afričke svinjske kuge, izjavila je ministrica poljoprivrede Jelena Tanasković. Od kada je otkriveno širenje zaraze u Srbiji je eutanizirano 38.000 svinja, a na području Semberije i Majevice do sada je eutanizirano više od 30.000 svinja. Zaraza se stišava najvećim dijelom zbog toga što svinja više skoro da i nema. Farmeri već razmišljaju o obnovi farmi. Hoće li uzgoj svinja u Semberiji biti nastavljen i na koji način? Afrička kuga desetkovala je farme na sjeveroistoku zemlje. Od ukupno procijenjenih 45.000 svinja u Semberiji za nešto više od 2 mjeseca eutanazirano je 30.000. Onaj dio Semberije koji se najintenzivnije bavi svinjogojstvom, tu je, ima nažalost i naseljenih mjesta gdje su maltene sve svinje eutanazirane, dok ovaj dio Semberije koji se pruža pravac Zvornik, on je
pod kontrolom, imamo sporadične pojave afričke kuge svinja i mislim da će ubrzo, trebalo bi ministarstvo i ova ekspertska grupa koja je formirana, da polako, kao što smo svjedoci da se i u Srbiji odjavljuje afrička kuga svinja, da se stavlja pod kontrolu. Dio odštete farmerima je već isplaćen, a izvršen je i interventni otkup zdravih svinja. Ipak u poljoprivrednim udruženjima kažu da je stanje daleko od dobrog. Mi smo sad u fazi neizvjesnosti kao proizvođači, da li ići dalje u proizvodnju, da li to obnavljati, da li šta već, kad se i danas dan ubijaju svinje, znači nismo došli do kraja, jednostavno iskaču dnevno po 4 do 6 farmi koje se eutaniziraju. I normalna stvar da ljudi više ne vjeruju nikome, ni sami sebi, jedni špekulišu, niko odgovornost za to ponio nije, svi čute, svi nešto pametuju, a na kraju ceh će platiti ovi građani koji će jesti sve koje kakve splačene iz uvoza. Afrička kuga u potpunosti će promijeniti dosadašnji način uzgoja svinja, kažu u resornom entitetskom ministarstvu. Pokušat ćemo sa poljoprivrednim proizvođačima da pravimo zajednički pravilnike u smislu budućnosti i značaja biosigurnosnih mjera, jer biosigurnosne mjere su prva linija u odbrani od afričke kuge i svinja i u budućnosti definitivno svinje će se moći držati samo u objektima koje budu ispunjavale visok nivo biosigurnosnih mjera. S druge strane, farmeri su još uvijek u nedoumici da li i kada obnavljati farme. Oni koji su bili pozitivni na afričku kugu svinja, oni moraju da ispoštuju određene procedure, a to je mislim 40 dana da se mora uraditi dezinfekcija, provjera objekta i tek onda da se može to ubaciti broj svinja. Što se tiče nas koji još uvijek smo negativni, koji nismo imali direktan problem sa nekih 10 do 15 dana ukoliko situacija ne bude eskalirala, planiramo da popunjavamo farme. Naši sagovornici upozoravaju da će posljedice pojave afričke kuge u Bosni i Hercegovini biti katastrofalne, o čemu najbolje svjedoče primjeri zemalja u regionu koje se godinama bore sa iskorjenjivanjem zaraze. Bosansko-hercegovački kandidat u kategoriji najbolji međunarodni dugometražni film za nagradu Oscar je film Ekskurzija redateljice u Negunjak. Film Ekskurzija je svjetsku premijeru imao na ovogodišnjem Lokarno film festivalu i osvojio specijalno priznanje. Film je također prikazan u okviru programa Sarajevo film festivala Bihać avantura film festivala, gdje je osvojio Grand Prix Unska sirena. Prikazan je i na Montenegro film festivalu u Herceg Novom, gdje je osvojio Zlatnu mimozu za najbolji scenarij i nagradu za najbolju glumicu. Udruga filmskih radnika Bosne i Hercegovine već 22 godine kandidira film Američkoj akademiji filmskih umjetnosti i znanosti u kategoriji za najbolji internacionalni film. Toliko u Dnevniku. Hvala na pozornosti i doviđenja.